Zahvaljujem Isuse Marija. Dobar dan, poštovani gledatelji. Dobrodošli u radosnu vijest za Slavonsko-brodske televizije. Dan je Gospodnji, 29. nedjelja kroz godinu. Misijska nedjelja, svjetski dan misija. U listopadu, mjesecu kojega je ove godine Papa Franjo proglasio izvanrednim misijskim mjesecom. U povodu stoljeća apostolskog pisma Maximum Illud, kojim je 1919. Papa Benedikt XV. Htio dati novi poticaj za misijsko djelo crkve. O plemenitom pozivu misionara i misionarki na koji smo svi pozvani govorimo u današnjoj emisiji. Radosnu vijest donosi nam pater Marijan Zubak, svećenik i misionar Družbe krvi Kristove iz Zagreba. Pater Marijan, hvala Isuse Marija, dobro nam došli. Uvijek Isuse Marija, lijep pozdrav. Kako ste? Bogu hvala, evo, dobro je. Došli ste nam iz Zagreba u vaš rodni grad, moramo reći. Vi ste inače rođeni Brođanin. Pa evo, prigoda da malo i s vama protumačimo Božju riječ. Kako rekao smo u uvodu, 29. nedjelja kroz godinu, govori nam kako Isus svojim učenicima kroz prispodobu o udovici i sucu objašnjava kako valja svagda moliti i nikada ne posustati. Jesmo li zaboravili moliti, jesmo li se umorili od molitve, ali Isus nam šalje uznemirujuće pitanje hoće li naći vjere na zemlji kada ponovno dođe. Pa evo dvije bitne teme koje bi se mogle iščitati, to jest izdvojiti iz ovih liturgijskih čitanja koje crkva danas stavlja pred nas, to je upravo molitva i vjera. Evo, na različite načine možemo moliti, na različitim mjestima možemo moliti, ali evo uvijek je bitna ona vjera koja je zapravo onaj podupiratelj te naše molitve. Jer ako mi molimo, a ne vjerujemo evo, u ono što molimo ili u ono što tražimo ili ono što očekujemo, onda je naša vjera isto upitna. Tako isto evo, i ta naša molitva koju često puta evo, izgovaramo, da li naglas ili ovako u sebi, bitna je opet ono koliko je ta molitva prožeta u našem srcu, u našem životu, koliko ona zapravo prepoznatljiva. Jer često puta mi možemo indirektno ili neindirektno isto tako govoriti o toj našoj molitvi, to jest poslati jednu možda drugačiju sliku od onog što mi zapravo molimo, očekujemo ili tražimo kroz tu molitvu. Mm-hmm. Isto danas se u ovom evanđelskom odlamku koji je pred nama stavljena ova udovica koja ima evo upravo tu jednu vjeru i koja zapravo želi ići direktno. Znači ona isto mogla naći posrednike koji će biti evo, između onoga koga traži evo, da ju brani, da bi evo na neki način dobila ono što traži. Uh-huh. Ona želi ići direktno i u toj svojoj direktnosti ona je ustrajna, ona je na neki način naporna. Uh-huh. Pa evo to je isto jedan upitnik evo i za sve nas koliko smo u toj svojoj vjeri ustrajni ili ćemo vrlo brzo pokolebati se, naićemo na nekakve prepreke ili možda ćemo se umoriti. Uh-huh. Evo moleći vidimo ništa se ne mijenja. Pa evo bitna je ona ustrajnost, znači vjerujem, želim i evo, Gospodin će progovoriti, Gospodin će dati. Jesmo li kao vjernici malo zakazali, ako išto možemo generalizirati po pitanju molitve? Pa teško je tu reći. Ja se ne bi usudio sad evo nikakav sud donositi po tom pitanju. To je najbolje nek svako u svom srcu odgovori. Evo, koliko jesam ili nisam, koliko jesmo ili nismo po tom pitanju zakazali, ali u svakom slučaju moglo bi biti bolje, trebalo bi biti bolje. Malo više povjerenja i pouzdanja u tu molitvu, da, u svakom slučaju. Evo, kako rekao smo u uvodu, izvanredni je misijski mjesec listopad i misijska nedjelja. Izazov je misija danas i što uistinu znači biti misionar? Jesmo li i na koji način svi mi pozvani biti misionari? Pa evo kako ovaj izvanredni mjesec, evo ovaj listopad, govori samo ono geslo kršteni i poslani. Uh-huh. Evo, zna neki način svi smo po pitanju evo, i vjere kršteni, jer to je početni naš onaj korak u vjeri, ali isto tako evo, i svi smo poslani, to jest svi smo pozvani, svako u svom staležu, svako u svom okruženju, da kako da ima i onih opet širih poziva gdje smo isto tako evo, pozvani ili nemoguće je svima ići direktno u misije, ali isto svi smo indirektno oni podupiratelji koji će evo na neki način pomoći upravo svojom molitvom, vjerom u to, evo zašto su ti misionari tamo i zašto su ti poslani, pa evo postoje isto tako razne evo pomoći kojima možemo pomoći, to je prvenstveno evo molitva. Pomoći im na taj način evo da se Bog proslavi u tom mjestu, evo i
prema tim osobama kojima su oni poslani, kojima su evo na neki način stavljeni kao onaj put kojim će se otvoriti evo upravo po pitanju i vjere i molitve i rasta u tom evo kršćanstvu. Znači, pozvani smo biti misionari radosne vijesti. Upravo. Ne nužno ići u Afriku i to možemo i ovdje gdje jesmo. Sigurno. Znači, evo, u okruženju u kojem živimo. Točno. Evo, to je često možda i nekad kad se pogledaju svi ti biti različiti ti izvještaji misionara, misionarki, kako naših iz Hrvatske, tako i iz cijelog svijeta, koji podnose ta nekakva, evo, nazovimo godišnja izvješća, pa kad kažu, evo, toliko je broj krštenih porastao ili ne znam, nije, ili često puta se ode i onu krajnost, pa čak i vezano i za ono materijalno. Uvijek se naglašava to materijalno. Materijalno je bitno, jer teško je čovjeku govoriti koji je gladan o vjeri. Znači, daj mu nešto konkretno. Kad čovjek primi, evo taj jedan dar, jedan dio tebe, znači ako si ti spreman s nekim nešto podijeliti, čovjek prihvaća te, otvara se tebi, stječe povjerenje prema tebi i tek tada mu možeš ući s onom vjerom, evo s tom naukom koju zapravo evo, treba biti prvotni cilj. Znači, jedan misionar, misionarka ne bi trebali nikad zamijeniti tu prvotnu točku polazišta pa staviti evo, prvenstveno taj cilj materijalne gradnje, materijalne pomoći. Ne, to nije cilj misionara. Dakako da je to potrebno, ali nikad ne smijemo zaboraviti koji je naš prvotni cilj. I možda često evo, to i je ona kriza, kako i u Europi, kako i u našem mjestu samom, tako i po cijelom svijetu, napose u tim misijskim zemljama, evo što se zamijeni možda nekad to i što se izgubi ona autentičnost. Mm-hmm. Često puta čovjek u toj svojoj volji, u toj dobroj namjeri, nakani, skrene s tog bitno na nebitno. Evo, to je svakodnevno biti prožet upravo i ovim evanđelskim primjerom i molitvom i vjerom, mm-hmm. da znam koji je moj cilj, zašto sam tu došao i evo, na taj način činiti ono što trebam činiti. Da, ali Isus u jednom trenutku isto kaže vjera bez djela je mrtva. Znači, na neki način pozvani smo djelotvornu ljubav širiti prema bližnjima. Kako? Evo, to je upravo znači prepoznavati. Prvotna točka misionara kad dođe u određeno misijsko područje, na neki način integrirati se. Znači, približiti im se. Biti njima bliz, biti u onoj jednostavnosti koju oni žive, biti im ti. Da čovjek jednostavno dobije povjerenje. Ovaj mi čovjek želi dobro. On je spreman sa mnom dijeliti moju svakodnevicu. Da li je to onaj životni križ, da li je to bolest, siromaštvo, ovisi o kakvim potrebama je riječ. I tek na taj način evo, ulazimo u ono dublje poslanje koje treba uvijek biti ono zapravo prvotno. Bez obzira što smo krenuli možda na taj jedan evo, konkretni dio ili vid pomoći koju evo, trebamo pružiti čovjeku. Na kraju krajeva imati u vidu i ona, onih 7 tjelesnih dijela milosrđa, pa i duhovnih, da tako. Da. Evo, zašto ste se vi odlučili biti svećenik i misionar i zašto ste baš odabrali red misionara Krvi Kristove? Pa to je jedna malo poduža priča, jedan evo isto tako životni put. Ja sam s 30 godina došao u družbu, započeo sam evo tu formaciju. I zašto sam se odazvao? Ja sam otišao nakon svog školovanja u Njemačku, tamo sam radio u jednoj klinici i tek tada sam počeo prepoznavati zapravo koji su problemi prisutni u svijetu. Prije svega bio sam izdvojen iz svog mjesta, iz svoje sredine, došao sam u jednu novu sredinu, novi jezik koji meni nije bio toliko poznat, znači sve iz početka sam trebao krenuti. I ono što mi je na početku jako nedostajalo, a to se prožimljalo stalno, nisam redovito mogao ići na nedjeljnu svetu misu. Tek tada sam počeo razmišljati koja mi je to snaga bila, koja je bit moga života nedjeljna misa, što mi ona daje, što mi ona pruža. I evo na taj način počeo sam više čitati duhovnu literaturu. I isto tako u okruženju u kojem sam radio, znači tu su bili ljudi, osobe iz cijelog svijeta, znači svaka osoba je predstavljala sebe, to jest i onaj mentalitet i kulturu iz koje dolazi. Isto tako to je jedna šarolikost, zapravo jedna misija u malom, je isto tako bio meni jedan poticaj evo, da nešto konkretno i nešto više učinim evo, prema narodu, prema čovjeku općenito. Tamo je prvenstveno evo, ono što mi je prvotna ona točka bila,
vidio sam zapravo koliko obitelji pate, koliko ima obitelji rastavljenih, razdvojenih, djeca koja ostaju, koji proživljavaju te traume, tu agoniju, znači svojih roditelja koji su evo odlučili na taj život svako u svom smjeru. I evo ta jedna, pa mogu nazvati tragedija ovog našeg vremena koja je evo sve češće i u Hrvatskoj isto tako prisutna. I tu sam evo odlučio prvenstveno staviti naglasak u svom apostolatu upravo taj jedan odnos prema obitelji, pomoć obiteljima, da li kroz razgovore, što sam onda činio, ali isto tako evo kroz svoje školovanje kad sam se vratio u Hrvatsku, kad sam došao k misionarima, evo i sad kroz moj pastoralni rad, apostolat, evo upravo želim njima pomoć, znači posvijestiti ono što su obećali jedno drugoga, ali isto tako i sebi posvješćivati svakodnevno, znači ono što sam obećao, da Gospodine. Znači evo, u životu dolaze različiti križevi, različiti problemi, ali isto tako imaju rješenja. Evo koliko je bitna strpljivost, koliko je bitna upravo molitva, ova Božja riječ koja nas zapravo svakodnevno pozivlje, potiče, evo da to u svom životu počnemo primjenjivati, počnemo osluškivati. Bog govori na različite načine. I kroz molitvu, i kroz Božju riječ, svoju riječ. Riječ Božja je živa riječ koja nas uvijek pozivlja, uvijek nam daje nekakvo rješenje. I to je ona bit evo, koju se trebamo isto tako vratiti. Znači, strpiti se, stat, evo, razmotriti. Je li to evo, trenutno stanje u kojemu se nalazim konačno stanje ili ima rješenja? A rješenje uvijek postoji. Kako ste upoznali misionare Krvi Kristove? Pa upoznao sam zapravo preko moje sestre, znači rođene sestre. Bio sam ovdje u Slavonskom Brodu na godišnjem i ona mi ona pričala evo upravo o iskustvu tog susreta s misionarima Krvi Kristove koji su imali duhovnu obnovu na Budajinci, znači u župi Bezgrešna srca Marina. I ono što bih izdvojio u tom jednom njenom svjedočanstvu, što je mene posebno dotaklo, to je kad je ona rekla imaju vremena za čovjeka pojedinca. Svi smo mi navikli nekako s grupama da je što više ljudi, pa evo čovjeku je lakše nekako otvoriti se, biti prisutan, znači. Ali čovjeku pojedincu, znači, izdvojiti vrijeme, saslušat ga, pružiti mu priliku, pomoć mu, to je danas isto jedno veliko, evo, onaj upitnik, evo, kako pomoći čovjeku, a takvih je sve više i više. Misijsko poslanje, pravo. Da. I to je upravo ono što mene posebno dotaklo, da upoznam te misionare, evo, koji imaju vremena za čovjeka pojedinca. Koliko družba od misionara Krvi Kristove dugo postoji u Hrvatskoj, koliko vas danas ima, koje su glavne vaše duhovne odrednice i pastoralni život i evo, kako djelujete? Pa evo, mi smo ovdje u Hrvatskoj prisutni, znači od 89. godine kad je započeo pater Willi Klein, to je jedan Švicarac iz njemačke provincije. On je došao, kupio ovdje kuću, započeo zapravo evo, s radom, to jest pastoralom misionara Krvi Kristove. U međuvremenu mi smo postali dio poljske provincije, Hrvatska smo delegatura, ima nas 4 svećenika i 7 bogoslova. Ono što bih izdvojio evo, kao naš vid ili smjernicu našeg apostolata ili djelovanja ovdje u Hrvatskoj, to je evo, prvenstveno naglasak na duhovnim vježbama, duhovnim obnovama, pučkim misijama, znači evo, raznim seminarima, predavanjima, po župama. Isto tako vodimo laičku zajednicu Krvi Kristove. Njih je negdje oko 50 prisutnih po Hrvatskoj, koje isto tako znači nastojimo kroz godinu dana obići evo, po župama u kojima jesu. Jedna od njih djeluje u Slavonskom Brodu? 4. 4? Da. Evo to su župe Josipa Radnika, znači moja rodna župa, Nikole Tavelića, Budajinci Bezgrešna srca Marina i na koloniji Dominika Savija. Evo, to su 4 župe u kojima su sada, znači, kojima djeluju evo, zajednice Krvi Kristove laičke. Postoji red sestara, klanjateljica Krvi Kristove, tako, koje su bliske vama? Da, evo to je, mi smo jedna duhovna obitelj. Sveta Marija de Matija, znači kao djevojka, bila je prisustvovala pučkim misijama koje je vodio Sveti Gašpar del Bufalo. Osnivač reda, inače, da, je tako? Evo. I to je upravo onaj način njegovog propovjedanja, ono što je nju dotaklo.
a to je upravo evo, govor o križu, znači o krvi, jer to je i naša duhovnost, evo, krv Kristova, znači, koja se proliva isto danas evo, i u cijelom svijetu, i, evo, pa i u ljudskim evo, okolnostima, u trpljenjima. I to je ono što smo mi kao misionari pozvani evo, osluškivati taj vapaj i taj krik krvi Kristove. Ovo kada kažem krv Kristova se prolijeva i danas, to je upravo evo, znat osluškivati potrebe vremena. A to je upravo i onaj misijski dio i ono što je Sveti Gašpar, naš utemeljitelj, rekao, evo čiji spomendan sutra slavimo, znači 21. Kad je rekao, idite tamo gdje nitko ne želi, gdje nitko neće. A to je upravo prema onim rubnima, prema onima marginaliziranima, evo kojima često puta ljudi okreću glavu, izbjegavaju bilo koji, bilo kakav susret. Evo njih susret, njih primit i u njima evo Krista prepoznat koji evo svoju krv prolijeva, koji trpi. Čuli smo i za glasovitu euharistijsko čudo, dakle krvi Kristove u Ludbregu. Dakle, konkretno što kao vjernici i što valjitelji trebamo primarno znati o tome, po tom zapravo čudu i relikvijama koje se nalaze u svetištu u Ludbregu? Pa evo, euharistijsko čudo koje se dogodilo u Ludbregu isto, evo, počet ću od svećenika koji je slavio misu i koji je posumnjao je li se ta voda i vino u istinu pretvara u krv Kristovu. I to je ono evo, što često puta mi kao ljudi, bez obzira da li smo svećenici ili isto tako laici, znači evo, naša prisutnost na Euharistiji, koliko mi vjerujemo da živi Bog dolazi među nas, evo u svojoj riječi, u Božjoj riječi, ali isto tako kad ga primimo poslije pod prilikama kruha i vina, koliko mi u istinu vjerujemo da primamo živog Krista. Evo, i to je taj evo, bio odnos, znači te sumnje gdje se uistinu evo, poslije i sam uvjerio kako se ta voda i vino koje je ulio u kalež pretvorila uistinu krv Kristovu. Da kako, već ima više od 600 godina, tako? Da, da kako da je 100 i nešto godina bilo na ispitivanju i poslije izdana bula, znači evo, o vjerodostojnosti, autentičnosti, znači i evo stavljena je, to jest dana je ljudima na čašćenje. I evo ono glavno centralno proštenje, prvi vikend u 9. mjesecu kada budu evo tisuće i tisuće ljudi koji se sliju ne samo iz Hrvatske, nego ovako iz šire, iz Europe, koji dođu evo upravo častiti tu krv koja je cijena našeg spasenja, koja je cijena našeg otkupljenja. Isto tako kad pogledamo evo i sakramente koji smo pozvani živjeti, evo to je zapravo krv Kristova. Evo počevši od onog sakramenta krštenja u svetoj ispovijed, to je ona krv koja nas pere, koja nas čisti. Isto tako i u Euharistiji kad primamo Isusa, pa to je onaj koji me ozdravlja, koji mi daje snagu, koji mi otvara te vidike i moga pogleda, ali isto tako i prepoznavanja tog čovjeka. Znači nisam pozvan da budem zatvoren sam u sebe, da gledam na svoje potrebe, svoju trenutnu situaciju, nego evo da budem u istinu onaj, onaj kako bih rekao, onaj vidik, pomozite mi reći, na moru ovaj koji je... Horizonte, dakle. Da. Evo da mogu uočiti, znači, te potrebe čovjeka koji je preda mnom. Sutra ste rekli da slavite spomenan vašeg utemeljitelja Svetog Gašpara. Evo, donijeli ste baš i nekoliko knjiga o njemu. On inače osnivač, odnosno utemeljitelj vašeg reda. Tko je zapravo bio Sveti Gašpar? Evo, naslovljen je kao pučki svetac, talijanski, jel' tako? Je. Pa evo nekoliko riječi o njemu. Sveti Gašpar del Bufalo, znači bio je Talijan, rođen je u Rimu. Koji isto tako od malena, znači od svog života, od onih 4-5 godina već osjetio potrebe, znači, drugog čovjeka koji je prepoznavao, znači, onih siromašnih koji je često puta onaj obroh koji je evo, imao, koji je dijelio sa svojim ukućanima, skrivao da bi njima odnio ili davao kroz prozor. Isto tako ta njegova želja, evo, poču misije. Pa su jednom zgodom preobukli se, htjeli su pobjeći, pa normalno roditelji su to otkrili, pa evo poslije bio je malo oprezniji, to jest trezveni u svojim tim odlukama i koracima. Da kako to je bilo vrijeme Napoleona, znači on je zaređen za svećenika, isto tako završio je u zatvoru jer je Napoleon tražio da se odreknu vjere, da se odreknu poslušnosti Svetom Ocu Papi, što on nikad nije
htio učiniti i one famozne tri njegove riječi ne mogu, neću i ne smijem. Uh-huh. I normalno završio u zatvoru. Nakon pada Napoleonova carstva 1815. utemeljuje našu družbu 15. kolovoza, znači na uznesenje Blažene Djevice Marije, koju isto tako posvećuje našu družbu. Uh-huh. Znači, to su glavne dvije točke naše družbe, to je Euharistija i Marija. Uh-huh. Znači, evo, to je onaj smjer naše duhovnosti koju evo, nastojimo živjeti i ostvarivati evo, u svom životu. Ono što je za njega evo, specifično, da je bio evo, veliki glas evo, po pitanju te poruke Kristove prolivene krvi. Uh-huh. Evo i upravo taj jedan poziv da prepoznajemo tu cijenu našeg otkupljenja, tu cijenu našeg spasenja evo, u svojemu životu. Da budem svjestan kojom sam cijenom spašen, kojom sam cijenom otkupljen, ali isto tako i s druge strane, evo što ja činim po pitanju svog života, jesam li ja isto tako spreman, što i naš misijski križ isto tako govori, evo, to je ova druga strana našeg križa, ova ploča, koja isto tako znači poruka svakome od nas koji nosimo ovaj misijski križ, da budemo poput Krista uistinu u svijetu raspeti, znači da budemo svima sve. Pa i do granice, znači, ako je i naš život u pitanju, evo me, Gospodine, znači, želim biti u potpunosti s tobom, jer te želim slijediti, želim te prihvatiti, znači, u svom životu kao onoga kojeg sam prepoznao, znači, da se isplati nasljedovati, znači, evo, u svim onim svakidašnjim izazovima, situacijama. Jasno. I evo, pred kraj razgovora, Pater Marijan, poruka gledateljima i u svjetlu ovo nedjeljnog evanđelskog odlomka. Opet ćemo se vratiti dakle, na bit molitve. Kako moliti, kako razgovarati s Gospodinom, kako se pouzdati u Božje milosrđe? Pa evo ono uvijek što naglasavam kao prvotnu točku, to je onaj sakramentalni život. Kada čovjek svoj život živi sakramentalno, znači, počevši od onih sakramenata koji su nam osobno potrebe, ali isto tako i onih sakramenata, evo prvenstveno onih bračnih, onih evo, osoba koje imaju zavjete, znači, evo upravo to živjet, puninu tih sakramenata. To je ona prvotna točka od koje trebamo početi. Tek tada, znači, možemo puninu doživjeti, trebamo živjeti kroz molitvu, kroz vjeru, ali isto tako evo po pitanju tog misijskog djelovanja, misijskog poslanja. Znači, nismo svi pozvani da idemo u misiju, da idemo u Afriku ili ne znam gdje drugdje po svijetu. Evo, pozvani smo isto tako u svojoj sredini, svojim evo, susjedstvu, radnim mjestima, okruženju, evo upravo živjeti to misijsko poslanje. Znači, evo, Gospodine, želim biti ta tvoja produžena ruka ovdje gdje jesam. Ili evo, želim biti tvoj glas u ovoj sredini u kojoj jesam. Mm-hmm. Želim biti ono uho koje će evo čut potrebe drugog čovjeka koji će prepoznavati. Znači evo, živjet puninu svog kršćanskog života tamo gdje jesi. Evo isto tako ono što sam rekao na početku u misijama. Često puta mislimo evo da je sve u onom gradnji, u onom stvaranju, ali najbitnije evo susret čovjeka. I prepoznat čovjeka koji je uistinu čovjek, taj sa svom svojom potrebom. Tek tada, znači, mi možemo biti bliski, znači, tom čovjeku. Tek tada se taj čovjek otvara i tek tada taj čovjek prima onaj paket u punini koji mu želimo ponuditi. A to je, evo, sakramentalni život, znači sakramente, ali evo, to je ona punina i susreta i života s Bogom i za Boga. Hvala vam što ste nam evo, i taj susret približili u našoj emisiji. Hvala vama na pozivu i evo, pozdrav svima koji su nas evo, pratili. Svakako pozdrav i svima vašim subraći i misionarima Krvi Kristove u Zagrebu i diljem Hrvatske i svijeta. Hvala lijepo. Poštovani gledatelji, radosnu vijest donio nam je pater Marijan Zubak, rođeni Brođanin, svećenik i misionar družbe Krvi Kristove iz Zagreba. Hvala vam što ste nas gledali. Budite s nama i sljedeće nedjelje u istom terminu radosne vijesti. Do tada, lijep pozdrav.